Buško jezero je akumulacijsko jezero koje se nastavlja na Livanjsko polje. Nalazi se na 716 metara nadmorske visine u Bosni i Hercegovini, a samo jezero ima površinu od 56 km2, te dubine do 17 metara. 2/3 površine jezera nalazi se u općini Tomislavgrad, a 1/3 u općini Livno. Kada iz daljine gledate Buško jezero učinit će vam se kao veća morska uvala, ali kada dođete na njegove obale shvatit ćete da je riječ o atraktivnom i oku ugodnom mjestu. Prelijepe plaže, dovoljno prostora za sve i čista voda čine Buško jezero jednom od atrakcija na kojima možete uživati u vrućim ljetnim danima. Buško jezero nudi različite aktivnosti kao što su jedrenje u malim jedrilicama, jedrenje na dasci uz obilje povoljnog vjetra, veslanje, kajak, kanu, skijanje na vodi, plivanje i kupanje u ljetnim mjesecima te kampiranje uz samu obalu jezera. Potencijali za razvoj turizma na ovom području su veliki, stoga je vrlo važno što prije osigurati kvalitetne i sigurne uslove za domaće i strane turiste. Posebno treba istaći činjenicu da je ovo područje stanište za mnoge vrste ptica. Jezero je izuzetno bogato brojnim ribljim vrstama koje su u ovom slučaju mamac za ribolovce koji dolaze iz stotinama kilometara udaljenih gradova. Ribolov je trenutno osnovna turistička grana. Uz jezero, pogotovo u ljetnom periodu, moguće je vidjeti brojne šatore u kojima kampuju ribolovci iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i okolnih država, koji žele uživati u prirodi, miru i sunčanim danima kojima obiluje ovaj kraj, ali i okušati se u ribolovu. U jezeru je bila ili je i dalje prisutna potočna pastrmka, podbila, šaran, drlja, babuška, smuđ, jezerska pastrmka i druge vrste. U Buškom jezeru i pritokama i dalje postoje autohtone vrste ribe, kojima prijeti nestanak jer u jezeru trenutno prevladavaju alohtone vrste ribe, to su uglavnom grabljivice i smuđ, som i druge i njihova temeljna prehrana su ribe. Isto tako i riječni rak je rijedak, ali ga ima, zadržava se još uvijek.